Narode, nikad doći na red. Rad ovih ćevapa ću čekat. A ja ću preko reda. Dragi moji, evo me ovdje u Esenu kod Edeke Abaza. Svake subote, prva subota u mjesecu, ima ćevapčići dej. Evo pogledajte, stvarno je gužva, ima naroda. Ali hajde sada pogledamo kako peku somune i ćevape. Hajde sa mnom. I ovo najbolje. Gledaj. Ono se čudim da nema mog komšije Jusufa. Halo, lekare ćevapčićis. Joj, pa znao sam, eno ga, došao je. Also die muss ich unbedingt probieren. Gibt's eine Portion für mich? Eto, drogi moji, ja došla ovdje za Esen, kod Edeka Abaza. U njega svake prva subota u mjesecu ima ovo ćevapčići, kako ono kažu, gluho bilo dej. Da Ajša njiha nauči gluho bilo, šta on znaju mladež? Ništa. To snaho, može li to? Ja lijepo, hoće li? Može. Neka, ma mora, tako je. Nemoj tako i trpat, pa izgnjeći ih. Ne sa desne na lijevo, na desnu. Pa kako ne znaš? Ne polite se mune, pa poli. E tako. Eto vidiš kako lijepo rade. Neka. Vamo. Ovdje se igra, ovdje je glavno jelo. Ovdje su komuni.